Osnovna škola u Lipju, škola iza mojih leđa je škola koju sam ja pohađao do svoje 11. godine, dakle, pred završetak 4. razreda osnovne škole. Zahvatio nas je rat i ni po čemu nije ukazivalo da će upravo ova škola nekoliko mjeseci poslije toga biti mjesto gdje će biti zatočeni oko 400 ljudi, mojih komšija, moje rodbine, mojih prijatelja, pa čak i mojih školskih drugova. Dakle, ispred ovog mjesta 93. godine smo krenuli u put, na put spasa, u marš mira, kako god hoćete. Odavde je, dakle, kolona je postrojena. Pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, odnosno ljudi iz mojih krajeva su pokušavali formirati kolonu i naravno odvajati muškarce od žena i djece u cilju da muškarci ostanu ovdje kako bi nastavili ili pokušali zadržati ovu teritoriju. Nakon formiranja kolone, odmah ovdje ispod ove osnovne škole, krenuli smo prema Snagovu. Dobro se sjećam, čovjek na čelu kolone je bio stanovnik ovdje obližnjeg mjesta Jošanica, Muharem Sinanović Šiško, koji je, evo, nakon rata, jel, i dodijelio mu ratno priznanje Zlatni Ljiljan, s pravom, sigurno. Odvajao je, dakle, muškarce i žene i djecu kako bi žene i djeca išlo u koloni. Za one koji nisu bili u kadri da hodaju, jeli, ili koji je imao malu djecu, određivao bi koji bi vojnik ponio to dijete do slobodne teritorije. Krećući se, dakle, prema Snagovu i slobodnoj teritoriji Nezuka, negdje iznad mjesta Marčići, već je bilo ovako 2 sata poslije ponoći, idući u koloni za svojim bratom, a iza mene je bila majka, svi smo morali ići tako jedno za drugim zbog mogućnosti postavljanja mina. Jer kao dječak, zbog iznemoglosti, nisam mogao više hodati, pa onako, prateći kolonu, malo sam spavao, malo hodao. U momentu kada bi kolona stala iz raznih razloga, jer smo nailazili na određene zasjede, na ubistva naših ljudi koji su išli dan, noć prije nas, kako bi kolona stala, tako bi i ja, dakle, udario u svog brata koji je tada nosio žuti ruksak. S obzirom da je bilo hladno, ruksak koji je bio zaleđen pomogao bi mi, jel, da se na neki način razbudim i nastavim dalje krećući se u koloni. Ovdje u Liplju, odnosno u mojim rodnim Samarima, ostao je brat koji je ranjen nekoliko dana prije toga, kao i otac, a mi smo nastavili prema Nezuku i svi smo se našli u mjestu Perunika kod Snagova, kako bi u ranim jutarnjim satima već prošli prema slobodnoj teritoriji Nezuka. Upravo se nalazimo u zvorničkom mjestu Grbavci, tačnije Gušteri. Na ovom mjestu, upravo ovdje nekih 50 metara, te 93. godine kolona koja je pokušala prijeći iz pravca Zvornika, Srebrenice, Bratunca, Milića, ovdje je bio, dakle, bilo mjesto prelaska i u martu 9. tačnije 9. marta smo naišli ovdje sa kolonom. Zajedno sa mnom su bila moja majka i moj stariji brat. I u samom momentu prelaska naišla je, dakle, smjena vojnika Vojske Republike Srpske. I u tom momentu ja sam ostao s druge strane ulice, a moja majka i stariji brat su završili na drugoj strani prema zvorničkom mjestu Snagovo. U tom momentu ja, kao dječak sa svojih 11 godina, nisam znao šta da radim, jer s druge strane puta je ostao i brat i majka, a ostatak kolone je nastavio put prema Nezuku. Ja sam odlučio da ostanem ovako u ovoj bankini pored puta dok ne prođe kolona sa vojnicima Vojske Republike Srpske. Gledajući tako iz
iz kanala, gledao sam vojnike u kamionima sa upaljenim svjetlima i dugim cijevima, i to mi je bio prvi put u mom dotadašnjem životu da sam imao priliku vidjeti i uopće vojnika, a i oružje. Nakon što je prošla kolona sa kamionima, ja sam ustao i krenuo ovim asfaltnim putem. Međutim, ubrzo sam shvatio da nismo došli po tako lijepim putem i asfaltiranim. Odlučio sam se vratiti prema majci i bratu i prelazeći ovaj put i pokušavajući da preskočim potok koji je iza mojih leđa. Važno je napomenuti da je tada bilo jako hladno, veliki su minusi bili, toliki su minusi bili da je padalo i ledilo istog momenta. Nedaleko odavde u Vrletima Podrinja, te iste noći je moja nena se smrzla i preselila i ostala u Vrletima ovih podrinjskih mjesta. I u momentu kada sam odlučio da preskočim ovaj mali potočić, kao dječak to nisam uspio i upao sam u vodu, jel, s tim da je površina već ovog potočića bila poprilično zaledila. I u momentu kada sam upao u taj potočić, osjetio sam jedan jači stisak sa moje lijeve strane, odnosno sa desne strane. Pogledao sam i bio je to jedan pripadnik, odnosno čovjek koji je vodio kolonu. Pitao me za ime i čiji sam. Ja sam uspio samo da kažem, videći da na svojoj ruci ima obilježje, samo sam uspio da kažem i moj babo ima takvu trakicu. Jer obično je bila praksa da vojnici nose određena obilježja kako bi se prepoznavali na ratištima. Uzeo me i odnio na obližnje brdo Perunika, na kojem na tom mjestu su se, dakle, odmarali ljudi koji su se vratili nakon presjecanja kolone. I tu smo našli moju majku i mog starijeg brata. Majka je već bila totalno van sebe, gubila je svijest jer zabrinula se za svoje drugo dijete. Tu smo ostali određeni period i nakon toga, iz drugog pokušaja, smo uspjeli prijeći ovu cestu i nastaviti put u Nezuk, a onda iz Nezuka smo prešli do slobodnih teritorija u Tuzlu. Nakon što smo uspjeli uz velike muke proći do slobodne teritorije Nezuka, sjećam se, prespavali smo dan i noć. Prvu noć kad smo došli, odnosno prvo jutro kad smo došli, stanovnici, mještani mjesta Nezuka su nam donosili bijeli hljeb. To je za nas bilo nepojmljivo jer smo ovdje živjeli punih 13 mjeseci u izolaciji i neshvatljivo i nepojmljivo je bilo da se uopšte vidi očima bijeli hljeb. I evo, nakon toga smo krenuli prema Tuzli. Naravno, stavili su nas u vojne kamione koji nisu smjeli biti, putovali smo isključivo noću i nisu smjeli se voziti pod upaljenim svjetlima. Dakle, vozili su se kamioni onako sa ugašenim svjetlima, bukvalno nasumice, kako bi prolazeći kroz Kalesiju, odnosno kroz dio Dubnice koji je bio onako čistac, a nedaleko od Kalesije sa brda Vis su neprijateljski vojnici imali potpunu preglednost i mogli su, i dešavalo se da su snajperima i različitim oružjima, dakle, ubijali naše ljude koji su prelazili prema Tuzli. Dolazeći u Tuzlu, sjajan prizor koji sam ja tada vidio, dakle, skoro 14 mjeseci smo bili u opkoljenoj zoni ovdje, nismo imali ni struju. Vidiš jedan veliki grad, vidiš jedno blještavilo, vidiš svjetla i onda su nas smjestili u tadašnji sportsko-rekreativni centar Mejdan. Tu smo proveli određeni period. I nekoliko dana nakon toga, naravno brinući se za svog starijeg brata i za oca, za kojeg nismo imali nikakve informacije, brat je bio teško ranjen, saznali smo da je brat otišao u Srebrenicu, imao je svega svojih 19 godina, iz mjesta Kamenica kod Zvornika,
prebačen je bukvalno na konju do Srebrenice jer je bio u potpunosti nepokretan. I nekoliko dana nakon našeg prelaska čuli smo da je došao još određeni broj ljudi u Tuzlu. U jednom momentu, odnosno nekoliko dana nakon što su nas smjestili u sportski centar Mejdan, prebacili su nas u univerzitetsku dvoranu, nedaleko od Mejdana. I evo, nekoliko dana smo tu proveli, jedno jutro se pojavio moj otac koji je došao u koloni iza nas. I prvo pitanje koje sam ja čuo od svoje majke prema njemu jeste: a gdje je Isad? Misleći na mog starijeg brata. On nije ništa odgovarao. Onako ljuta, rekla je: pa nisi ne trebao niti dolaziti. On je samo šutio. I par mjeseci nakon toga ostvarili smo neku komunikaciju s njim. On je, dakle, bio u Srebrenici u Potočarima i uspjeli smo ostvariti komunikaciju putem Crvenog križa i nastavili smo pisati pisma. I on je nekad u julu 95. putujući također isto ovom trasom i boraveći ovdje u ovim podrinskim mjestima, 72. dan došao. Nakon što smo izgubili svu nadu da će doći, dakle 72. dan, čuli smo da je, naslušali smo se različite priče, da su ga vidjeli ubijenog tu, da su ga vidjeli živog tu. I onda smo čuli da je u mjesto Tojšići kod Tuzle, kod Kalesije, između Kalesije i Tuzle, došao određeni broj ljudi i to su bile onako posljednje kolone koji su dolazili. U tom momentu je došlo 6 ljudi iz Srebrenice i otišli smo da vidimo da nije i on među njima. Ljudi koji su se brinuli za bezbjednost osoba koje su došle nisu dozvolili da uđemo da bi vidjeli ko je unutra, nego su oni onako po spisku čitali ko je sve tu došao. Čitali su: prvi nije bio on, drugi nije bio on, treći nije bio on, četvrti nije bio on, peti također nije bio on i šesti, kada su pročitali su ime moga starijeg brata. I eto, hvala Bogu, i on je dakle prešao. Danas smo nekako svi na okupu, s tim da ostavilo je dubok trag, pogotovo na njemu, jer je, evo, više od 2 mjeseca putovao i bio ovdje. Ispričao nam različite svoje priče od momenta kada je ovdje nedaleko od Liplja, u mjestu Samari, boravio ispod naših kuća par dana. Dakle, dolazili su da sijeku našu bošnjačku šumu. I u tom momentu se on sakrio na jednu, odnosno popeo na jednu bukvu. Proveo je cijeli dan na njoj, međutim ono što je posebno izazvalo strah kod njega jeste prisustvo pasa koji su došli sa drvosjećama, bojeći se da će oni otkriti njegov položaj. To su samo neki detalji za koje nam je on ispričao i koje, evo, na neki način su ostali dubok trag i na njemu, a i nama dok nam je pričao, jer došao je sa nekih 50 i nekoliko kilograma, a pošao je sigurno sa nekih 72-3 kilograma. Jel? Osjetna promjena na njemu. Evo i danas određene nesanice, a pogotovo u prvim danima dolaska, jer smo zajedno tada živjeli, u prvim danima dolaska njegovog, nevjerovatno si prizori bili kada bi svega proveo sat vremena u snu, sve ostalo je bilo neka šutnja, neka zabrinutost i najviše voli da prepričava situacije iz mjesta ovdje iz Podrinja. Da, evo, jedna od njih jeste da je iz mjesta Kamenica došao za jednu noć, ne znajući da je već blizu slobodnih teritorija u Memićima. Njih trojica su išli u koloni, on je bio u sredini. I naišli su na neprijateljsku vojsku, odnosno na liniju razgraničenja. I u tom momentu je ubijen i ovaj ispred njega i ovaj iza njega. Ostao je sam. Istu noć vratio se u Kamenicu i u jednoj garaži našao je neki 50 ljudi koji su čekali da ujutro rano krenu prema slobodnim teritorijama. Čovjek koji je vodio tu kolonu rekao mu je da ne može spavati, jer ako zaspi
oni će, jednostavno neće moći ustati. On ga je zamolio samo da jedan sat ospava kako bi mogao sutra nastaviti s njima kolonu. Naravno, kad se probudio ujutru, nikog nije bilo, su svi otišli. I to je samo jedan dio mali priča koje on nama uspio prenijeti i evo koje, s kojima i on danas dan živi. Kao dječači niste bili svjesni zapravo kroz što sve prolazite. Kada pogledate danas djecu sa 11 godina i njihova razmišljanja, pogledate razmišljanja tada dječaka ili djevojčica sa 11 godina, ogromna je to razlika. Kada sve čovjek nekako sabere i oduzme, naravno ostaje žal, ostaje tuga za ovim mjestima jer je veliki broj ljudi poginuo ovdje. Međutim, svi mi koji smo dali bilo kakav doprinos, odnosno članovi naših porodica koji su dali doprinos u odbrani ove države, ove teritorije, predstavlja jednu čast i zadovoljstvo da ste mogli na bilo koji način, pa evo, uz sve ove muke o kojima pričam, koji su imali naši ljudi, Bošnjaci iz ovih krajeva, kao i Bošnjaci svih drugih krajeva ove države. Prvi moment, 99. godina, u pratnji međunarodne zajednice, došli smo upravo ovdje na ovaj parking. Par autobusa je uspjelo dovesti ljude ovdje kako bi se vratili na svoje mjesto. Prvo osjećanje je bilo na igru ovdje na ovom platovu, gdje smo se kao dječaci i djevojčice igrali, jer nakon, da li na velikom odmoru, da li na času tjelesnog i zdravstvenog odgoja. Prvo osjećanje je bilo na Milenka koji je evo ovdje živio, imao svoj stan, a mi kao njegovi učenici smo uvijek evo ovdje iz ove jabuke brali i pokušavali da mu pomognemo u ovoj bašti gdje on uvijek sadio nešto. Nekoliko dana nakon početka rata su naši vojnici ga ubili na tenku. Dakle, nekoliko dana nakon što smo izašli iz ovih učionica, on se već odvažio da se popne na tenk i da na neki način puca na svoje učenike i da puca na one na koje je do juče prenosio znanje i zapravo od djece od koje je na neki način jeo hljeb. Prva asocijacija je bila to. Pogledali ste razrušenu školu, ova škola je bila u potpunosti razrušena. Putevi, svaka kuća je bila ili srušena ili minirana u potpunosti. To je jako težak moment kad znate da ste, pogotovo naši roditelji i naši preci koji su davali živote bukvalno da bi napravili svoje stambene objekte, da bi napravili nešto u životu i onda dođete ovdje i krenete od nule. Ali u svakom slučaju, iz današnje perspektive možemo reći da Bošnjaci u ovaj kraj, iz ovog kraja mogu biti ponosni, jer oni nisu na neki način imali ove logore, nisu činili zla koja su činili oni. S tim u vezi, Bošnjaci slobodno mogu i bez ikakvih problema da dolaze u svoja mjesta u Zvorniku, Bratunac, Vlasencu i sva druga mjesta ove naše lijepe države. Svakako, vrlo je važno prenositi na generacije koje dolaze iza nas, da znaju, jer evo, u tom momentu mi nismo znali da bi naš Milenko učitelj stao na tenk i bio spreman da pobije tu djecu sa kojima je do juče dijelio i dobro i zlo. Iz tog razloga je vrlo važno. Vrlo važno je da znaju i naša djeca, a i naši savremenici koji uglavnom polako počinju zaboravljati period koji je bio jako težak i jako mukotrpan za Bošnjake Bosne i Hercegovine, kao i za druge narode, ne samo Bošnjake.